Znači, nalazimo se ispred kazališta 21. Večeras će započeti s radom Kreativno učilište Doma kulture Kristalna kocka Vedrine. Vjerujemo kako su se svi nakon ljetnih praznika dobro odmorili, kako su spremni za nove školske obaveze, a svi naši polaznici će naravno uživati i u kreativnom radu i stvaranju koju im pruža naša mala umjetnička obitelj. Svi koji žele, a još uvijek nisu popunili prijavnicu kako bi postali dio umjetničke obitelji Kreativnog učilišta Doma kulture Kristalna kocka Vedrine, mogu prijavnicu potražiti na službenoj web stranici Doma kulture www.kkv.hr. Ono što nudimo je mogućnost upisa u dramsku radionicu za osnovnoškolce, niži i viši razredi voditeljice Dubravke Granulić, dramski studio mladih voditelja Damira Borojevića, glazbenu radionicu voditelja Branka Kužnara-Žana, baletni i plesni studio voditeljice Jasminke Petek-Krapljan i od ove godine ponovno nudimo mogućnost upisa u lutkarsko-likovnu radionicu voditeljice Tanje Tole-Majstorović. Kao što se zna, Dom kulture već nekoliko godina tijekom ljeta organizira za našu djecu i mlade ljetne radionice. Tako su ove godine predstavili se i polaznici kazališne radionice za djecu, neverbalne kazališne forme, voditelja Silvija Vadle, inače našeg kazališnog redatelja. Oni su se upoznali sa osnovama scenskog nastupa i neverbalnim scenskim izražajnim sredstvima. Ono što su naučili tijekom trajanja ljetne radionice pokazali su upravo večeras na oglednom satu, koji je ujedno i poziv da se što više djece uključi upravo u kreativno učilište. Ove godine, kao i svake godine, imam prekrasne mlade klinice koji su glumci već sad sami po sebi, a radimo neverbalno kazalište, znači niko ne može zaboraviti tekst. Radili smo meta jezik i tu su se djeca sjajno snašla. Te njihove priče bez riječi su zapravo, vidjet ćete nešto i na predstavi, jeli? Pokazat ćemo se, nismo predugi, trebamo 5 minuta i to je to. Zatim nastupili su i polaznici radionice suvremenog plesa, voditeljice Jasminke Petek-Krapljan. Naša velika plesna obitelj koja okuplja djecu od 4 godine pa do studenata, ove godine priprema Orašara i to će biti veliko iznenađenje za sisačku publiku. Predstavili su se i polaznici dramskog studija Kockica, voditeljica Dubravka Granulić. Ove godine imamo dvije grupe, dramski studio Kocka i dramski studio Kockica. Kockica je za učenike 1. do 4. razreda, Kocka je za učenike 5. do 8. razreda. Uz mnoštvo zabave i smijeha bavit ćemo se dramskim tehnikama i prirediti, ja se nadam, dobre predstave našoj publici. Polaznici dramske radionice osnove mimskog izražavanja pod maskama, voditelja Damira Borojevića. Nadam se da ćete doći u velikom broju. Radionice su poslijepodnevnih sati na predvečer i radimo mimske igre pod maskama, radimo tehniku mime, pantomime. I dobrodošli. I polaznici ljetne glazbene radionice voditelja Branka Kužnara-Žana. Evo ga, na večerašnjem koncertu, takozvanom oglednom satu, djeca koja su pohađala ovo ljeto glazbenu radionicu, izvješće repertoar koji smo uspjeli ovo ljeto naučiti, a to su pjesme o gradu Sisku i jedan rock'n'roll standard. Eto ga, dođite nam, jako ćemo biti sretni ako ćete nam pomagati lupanjem nogama o pod ili clap your hands i puno nam plješćite. Hvala vam lijepo. Isto tako u predvorju kazališta 21 izložba je
Inače je dijelo polaznika ljetne lutkarsko-likovne radionice koji su od raznih vrsta papira oblikovali likove, mjesto radnje, najljepših bajki svijeta kao što su Snjeguljica i 7 patuljaka, Ivica i Marica i Crvenka. I ove školske godine, znači 2016-2017, započinjemo ponovno sa lutkarsko-likovnom radionicom. Tu ćemo izrađivati predmete koji su prigodni, znači datumi u kalendarskoj godini i izrađivat ćemo razne vrste lutaka s kojima ćemo se znači igrati, raditi kratke igrokaze, animirati i mislim da će djeca biti zadovoljna na toj radionici. Opuštena, znači sve radimo kroz igru. Još jednom evo poziv svima da se priključe u naše kreativno učilište Doma kulture Kristalna Kockica. Kroz sezonu 2016-2017 članarina je 130 kuna mjesečno, 8 mjeseci koliko traje u biti i školska godina. I evo, postanite dio naše umjetničke obitelji, pridružite nam. Dobrodošli u novu sezonu kreativnog učilišta 2016-2017. Želim vam svima kreativnu godinu. Oda, oda, senza che magari lei si sia. La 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 la, senza che magari lei si sia.